Sylvia. Tereza, želim vam dobru večer, dobrodošli u Neum. Večeras će vas publika ovdje u Neumu i gledatelji Hrvatske televizije vidjeti pomalo u neobičnom izdanju. Da, kao flautistu će me vidjeti i čuti prije svega. U tu svrhu bi trebala mikrofon sa stavkom, kojeg ne vidim ovdje, pa će biti. Ja tako spontano započinje moj festival, kakav on u stvari jest, zbog toga je tako kvalitetan, zbog toga da ga tako svi volim. Tereza, hvala vam lijepa i izvolite. Hrvatske.